Pozdrav svima, dragi, dobri ljudi. Ljudi koji idu putem dobra, putem istine. Ljudi istine. Uvijek se iznova, a evo sad friško, nakon jednog dojma, nakon jedne medijacije, dakle to je kad se s nekoliko strana paralelno radi jedan na jedan, pa se onda u cilju gradnje zdravih odnosa strane ujedine. Uvijek se iznova iznenadim koliki je utjecaj i odgovornost roditelja kada dobiju dijamante s neba u obliku svoje mladunčadi. Koja je odgovornost njihova, naša, da čuvamo nebo djetetu. I koliko je teško kada to ljudi ne čine, roditelji, ponekad i odgojitelji, koliko je teško sašiti se ako se sam čovjek koji je umočen u takav izazov, gdje mu se ne čuva Boga u njemu, ipak odluči za put istine. I o tome ćemo puno na radionici Čovjek na kojoj se vidimo zadnji vikend u listopadu, a ističe u utorak navečer u ponoć ova early bird cijena povlaštena za neodlučne koji se još žele odlučiti. Odlična ekipa, potvrđujem, se nastavila prijavljivati i uskoro će radionica vjerojatno biti zaključana za upise. Fascinira me to do koje mjere samolaganje roditelja može ići neovisno o tome što im je cijena gubitak zdravog odnosa sa sobom, što su davno izgubili, ali i sa djetetom, samo zato da bi ostali u vlastitim kaljužama. I pozdravljam, čestitam i klanjam se svima onima koji su se opredijelili za istinu, neovisno o tome što nisu u ozračju istine odrastali. Veliki naklon i veliki pozdrav svima, a nek ovo bude i inspiracija onima kojima je teško na tom putu, da čvršće prionu za put istine s velikim I, put dobra s velikim D i put života s velikim Ž, odnosno put Boga.